Još jednom dobar dan svima. Hvala na odazivu na tiskovnu konferenciju. Tema koja je i koje su zapravo pogrešne politike aktualne hrvatske vlade u vođenju hrvatske države. Potrebno je ukazati u ovome trenutku, kritičnom trenutku, kada su prisutne geostrateške nestabilnosti na razini cijelog planeta, da jedina politika koja garantira prosperitet, opstanak hrvatskom narodu, hrvatskoj državi je jaka hrvatska država, suverena hrvatska država, jaka hrvatska vlada i jaki državnici koji upravljaju ovom državom. Nažalost, ništa od toga Hrvatska nema, jer nažalost u odabiru između Zagreba i Brisela, hrvatskih interesa, interesa Europske unije, aktualna vlada provodi i bira ovo drugo, interese Europske unije. Plastičnije rečeno, dakle ono s čim se Hrvatska sada suočava u ovom trenutku je odabir između hladnih radijatora u hrvatskim kućanstvima, hladnih proizvodnih peći u pogonima unutar hrvatskih firmi i odabir igranje na kartu EU birokracije. Nažalost, aktualna vlada se čvrsto odlučila za EU birokraciju, za hladne radijatore u stanovima i hladne peći u industrijskim pogonima u Hrvatskoj, žrtvujući time vlastiti narod i nacionalni interes zbog EU interesa, zašto kao što vidimo bivaju i obilno nagrađeni kroz uspješno kadroviranje. Recentan primjer je gospođa Šujica koja je izabrana i na čemu joj čestitam na mjesto jedne od 10 potpredsjednika EPP-a. Mogu bi to plastično, narodski, puno razumljivije reći ovako. Dok određeni kadrovi isplivavaju i njihove karijere idu prema gore, dotle hrvatski narod, životni standard u Hrvatskoj ide prema dolje. Mislim da to nije cijena koja je vrijedna, da to nije politika domovinske Hrvatske, da je to politika koja Hrvatsku iseljava, raseljava, koja gasi pogone u Hrvatskoj, koja od Hrvatske pravi, nažalost, malu zemlju za veliki odmor. Mislim da je svima jasno da to nikome nije u interesu. Nažalost, pozivam hrvatski narod da si osvijesti taj trenutak, jer u našoj domovini neće ostati ništa, upravljati nećemo ničemu, na kraju bit ćemo svi raseljeni kao posljedica ove politike. Jer vrlo otvoreno da vas pitam, bez imalo jala, jedne trunke jala, što Hrvatska ima od pozicije, sjetite se gospođe Marije Pečinović-Burić na mjestu glavne tajnice u Europskom, čemu je parlamentu, odnosno, pardon, najmo prvo Dubravke Šuice na mjestu potpredsjednice Europske komisije, a onda, naravno, i od gospođe Pečinović-Burić na mjestu glavne tajnice, što je svojedobno slavodobitno prikazivano kao velik uspjeh hrvatske diplomacije, ali što hrvatski čovjek ima od toga? Vrlo jednostavno i plastično, ja znam da je teži put, ja znam da će i nailazi na velik otpor politika koju provodi, primjerice, gospodin Orban u Mađarskoj. Međutim, politika gospodina Orbana je dovela do toga da Hrvati idu u Mađarsku tankati svoje rezervoare, svojih osobnih automobila. Međutim, politika, EU politika gospodina Plenkovića je dovela do toga da Hrvati iseljavaju iz Hrvatske, bez obzira što pojedinci koji su njemu podobni profitiraju i bivaju zato nagrađeni i visoko pozicionirani. Mislim da je ta cijena koja je nama neprihvatljiva i domovinski pokret jasno stoji na ovoj poziciji domovinske jake Hrvatske, gdje se između interesa Brisela i interesa Zagreba moramo odlučiti za interes Zagreba, jer znak jednakosti između Zagreba i Brisela nipošto ne stoji.